Jeste li razmišljali o tome kako bi svijet mogao izgledati za 1000 godina? Svi ljudi živeće u velikim metropolama, bez bliskog kontakta s prirodom i čistim zrakom. Ako ne pronađemo nove izvore energije, vjerojatno civilizacija neće ni opstati. Svi ljudi bit će robovi, bez prava glasa te kontrolirani od tadašnje vlasti. Je li ovo najbolje doba za život na zemlji i hoće li sve krenuti nizbrdo u narednim godinama? Ne znamo točno, ali možemo usporediti napredak koji smo postigli u zadnjih 1000 godina i možda tako doći do zaključka. Ovako je izgledala mapa svijeta prije točno 1000 godina. Očita je razlika u broju zemalja, odnosno nekadašnjih podijeljenih kraljevstva koji su danas pretvoreni u države. Uzmimo za primjer Veliku Britaniju koja je imala puno kraljevstva i vođu za svako od njih. Međusobno su ratovali osvajajući tuđe teritorije, a danas, nakon 1000 godina, poznajemo ju kao državu s jednim kraljem. Isto to što se događalo tisućama godina unazad, događa se i dan danas. Današnji ratovi imaju isti cilj, proširiti državu i postati najmoćniji. Generacije daleko poslije nas mogu očekivati da će se to isto ponovno dogoditi, ali na globalnoj razini, te će na kraju zemlja postati jedna velika država s jednim ili nekoliko vladara. Isto tako kako nestaju granice država, nestaju naravno i jezici. Pretpostavlja se da je unazad 1000 godina na svijetu bilo oko 30.000 različitih jezika. Do danas ta je brojka pala na 7000. Možda vam to i dalje zvuči puno, ali razlog tome je jer neke izolirane države poput Nove Gvineje imaju 832 različita jezika. Čak 4,2 milijarde ljudi danas se koristi jednim od 6 glavnih jezika. U sve više europskih država engleski postaje službeni jezik kojim nastavnici predavaju u školama, te se tako još više gube stari tradicionalni jezici i narječja. Ako se to nastavi, sigurno će za 1000 godina svi ljudi govoriti jednim jezikom. Je li to dobro ili loše? Što mislite? Sve vrijednosti biti će digitalne. Ništa se više neće moći kupiti materijalnim stvarima, kao što je nekad, primjerice, krava imala svoju vrijednost. Nitko nije mogao pretpostaviti da bi tu kravu mogao zamijeniti zlatni novčić. Nakon tog novčića niko nije mogao zamisliti da bi ga mogao zamijeniti komad papira. A danas taj komad papira zamjenjuje digitalna vrijednost koju uopće ne vidimo, a nakon 1000 godina vjerojatno neće ni postojati. Nekad je svako imao svoje polje, svoju kuću, a danas već u mnogim dijelovima svijeta možemo vidjeti da veliki broj ljudi živi na jako malom mjestu. Primjerice, u kineskom gradu Makao unutar samo 1 kilometara u prosjeku živi 21.000 ljudi. To je budućnost našeg svijeta za nekoliko godina. Svi će živjeti u ogromnim zgradama, kroz grad će ljudi putovati samo javnim prijevozom i sve će morati biti savršeno organizirano. Možda nije sve tako crno, hajde da se dotaknemo nekih pozitivnih stvari koje će se moguće dogoditi ako takav svijet opstane. Nećete vjerovati, ali životni vijek pred 1000 godina iznosio je samo 31 godinu. Danas prosječno iznosi oko 73, što je 135% više nego prije. Ako se takav trend nastavi, ljudi bi za 1000 godina mogli živjeti u prosjeku više od 170 godina. Naravno, zvuči nerealno, ali uzmite u obzir da su ljudi prije umirali od običnih prehladi i ostalih bolesti za koje danas imamo lijek koji nas izliječi u samo 2 dana. Napredak u medicini se drastično promijenio posljednjih godina, a što će tek biti za 1000? Tome će drastično doprinijeti moderna tehnologija koju nisam htio spominjati, ali vidim da ću morati. Činjenica je ta da nam je moderni tehnološki razvoj značajno doprinio boljem životu na zemlji. Kompas je izumljen pred nešto manje od 1000 godina i vjerojatno je u to vrijeme postojao samo jedan u kraljevstvu koji je služio za navigaciju vojnika. Danas ga svatko ima na mobitelu i niti ne zna od kolike je koristi zapravo bio.
500 godina nakon kompasa printana je prva knjiga, a sada već nekoliko godina govorimo o umjetnoj inteligenciji. Niti ne možemo zamisliti što će sve biti moguće. Pre 1000 godina ljudi su putovali pješice, rijetki brodom. Zapravo niti nisu putovali, jer zašto biš putovao kad niti ne znaš gdje ideš? Kako bi bilo da tadašnjim ljudima ispričaš kako si jučer prošao 1000 km avionom i došao u potpuno drugu klimu, društvo i okruženje? Ne bi nam vjerovali, a isto tako ne bi ni mi ljudima koji će za 1000 godina ići na godišnji odmor kod rodbine na Mars. Ovi na malo dužem godišnjem odmoru skoknut će i do drugih galaksija, a svatko će vjerojatno moći popiti kavu s ruba atmosfere i imati pogled na našu za sada, a nadajmo se i u budućnosti, prelijepu zemlju. Lajkajte ovaj video ako ste uživali i slobodno pogledajte ostale videe na kanalu. Za kraj, Simon says subscribe!